Poštovani slušatelji Radio Marije, raduje me da se naša zajednica sestara služavki maloga Isusa može s vama pridružiti i pripremati za Isusov rođendan Božić. Nama sestrama služavkama maloga Isusa darovana je ta milost da budemo svakodnevno usmjerene i zagledane u maloga Isusa. U ovoj pripravi za Božić svakome od vas želimo i molimo tu milost usmjerenosti i zagledanosti u maloga Isusa. Željela bih posvijestiti svima nama koliko je važno na što smo usmjereni i u što smo u životu zagledani. Jer ono u što gledamo, to u životu odražavamo. Ako smo srcem, molitvom, usnama i životom usmjereni na dijete Isusa, onda ćemo malo pomalo usvajati kreposti njegova djetinjstva. A to su prije svega malenost i poniznost, koji su neizostavno ugrađene u središte duhovnosti nas sestara služavki maloga Isusa. Znamo da je dijete biće koje je sasvim slabo, malo, nesposobno brinuti o sebi. Biće koje potpuno ovisi o drugima. Isus se rodio baš kao malo dijete. Mi se, pa i kroz krunicu djeteta Isusa, ugledamo u tu Isusovu malenost i poniznost. Nama sestrama, služavkama maloga Isusa, Otac utemeljitelj, sluga Božji, nadbiskup Josip Stadler piše: mali Isus htio je imati malenih oko sebe da mu služe. I eto je u svima vama našao te malene duhom, da gospodina Isusa to više i većma zavolite što je manji. Učite se od mene, reče gospodin, jer sam ja krotka i ponizna srca i naći ćete mir svojim dušama. Dao mali Isus da vi sve i ja s vama budete krotke i ponizna u srcu, pa ćete onda uživati onaj mir kojega svijet ne može dati, ani ti. Djetinjstva. Malenost, krotkost, poniznost, jednostavnost, poslušnost i prepuštenost u volju Božju. U krunici djeteta Isusa mi ćemo nutarnjim očima gledati kako se dijete Isus prepušta Marijinim rukama, njezinoj brizi i njezi. Tako će nas pobožnost prema djetetu Isusu voditi k savršenoj ljubavi i nasljedovanju kreposti njegova djetinjstva. Poštovani slušatelji Radio Marije, dopustimo si u ovo vrijeme došašća da se srcem, životom i mislima zagledamo u maloga Isusa. Mi, sestre služavke maloga Isusa, ćemo kroz ovo vrijeme došašća s vama moliti krunicu djeteta Isusa. To dijete čiji rođendan iščekujemo jest Emanuel, Bog s nama. On je život i svjetlo koje obasjava čitav svijet. On je riječ tijelom postala. On je riječ koja bijaše kod Oca i očitova se nama. Stoga vas potičem riječima našega Oca utemeljitelja, sluge Božjega nadbiskupa Josipa Stadlera. Pristupite dakle k malom Isusu dok je malen, dok se čini kao da je zaboravio na svoje veličanstvo. Pošto se je upravo tako htio, tako maljušan roditi, jer je htio da ga ljubimo, a ne da ga se bojimo. Poštovani slušatelji, mi našemu Bogu možemo pristupiti slobodna i otvorena srca. On se upravo rodio kao malo dijete, kako bismo ga ljubili i kako bismo otvorena srca pristupili k njemu. Stoga u ovu krunicu djeteta Isusa uključite sve svoje potrebe. Stavite u ruke maloga Isusa sve ono što je vama na srcu i skupa s nama molite. Thank you.
ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Mm-hmm. Ljubeći medaljicu maloga Isusa molimo, presveto trojstvo, prikazujemo ti sve poklone srca svetoga djeteta Isusa. I riječ je tijelom postala. I prebivala među nama. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. I riječ je tijelom postala. I prebivala među nama. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. I riječ je tijelom postala. I prebivala među nama. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Utjelovljenje. Volim te, Mario, u poniznu stavu službenice pred Bogom, kojeg očaravaš svojom poniznošću. Ta skrivena krepost činite svemoćnom. Tvoje srce privlači presveto trojstvo. Duh ljubavi osjenjujete svojom snagom, a Sin jednako Ocu u tebi se utjelovljuje. Postaje naš brat. Isuse, utjelovi se u našim srcima, našim životima i proslavi se. Proslavi se, Isuse. Proslavi se s majkom svojom proslavim. I riječ je tijelom postala. I prebivala među nama. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Pohod blažene djevice Marije Elizabeti. Mario, ti mi daješ osjećati da nije nemoguće stupati tvojim stopama, kraljice izabranika. Ti si učinila vidljivim uzak put do raja, usvajajući najbitnije kreposti, poniznost i poslušnost, koje su osobito mile nebeskom Ocu. Uz tebe, Mario, volim ostati malena, neznatna, i u veličinama ove zemlje gledam tek ispraznost. A od Elizabete, koja te prima u pohode, učim djelotvornoj ljubavi prema bližnjima. Nauči nas, Mario, slaviti Oca Nebeskoga kako si ga ti s Elizabetom slavila, veličala i za Boga živjela. Isuse, molim te po ovim molitvama s nama pođi sada u pohode k bolesnicima, žalosnima, besposlenima, beskućnicima, ovisnicima, umirućima i svima kojima je tvoja pomoć potrebna i za koje te sada u ovoj molitvi molimo. Pomozi im. Proslavi se, Isuse. Proslavi se, Isuse. Proslavi se s majkom svojom, proslavi. I riječ je tijelom postala. I prebivala među nama. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božija, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Rođenje. Draga Majko Mario i Sveti Josipe, došli ste u Betlehem. Gleda vas kako vas Betlehemci odbijaju. Nitko nema mjesta, ne prima sirote strance, jer su srca ljudi zatvorena. Mjesta ima samo za velike, za bogate.
Postoga u štali kraljica neba očekuje rođenje bogočovjeka. O predabra majko moja, kako li si velika i ljubavlju bogata, u tako siromašno smještaju. Ti nosiš ljubav koja po tebi silazi s neba radi čovjeka. Isuse, otopi naša zaleđena i često kamenjena srca da vide potrebe drugog, posebno onog malog, samozatajnog čovjeka koji redovitim putem često ne može doći ni do posla, ni do stana, niti može biti primljen u bolnicu, ni upisati svoje dijete u školu, niti doći do vrata velikih kako bi im pomogli riješiti njihove probleme. Isuse, oni imaju pouzdanje u tebe, stoga te za sve njih molimo i za one koji mogu i trebaju pomoći. Proslavi se Isuse. Proslavi se Isuse. Proslavi se s majkom svojom proslavi. I riječ je tijelom postala. I prebivala među nama. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Poklon pastira. Kada motrim vječnoga koji je sišao u vrijeme i postao maleno djetešce, u pevene povijene, i slušam slabašan krik božanske riječi, o draga nebeska majko moja, više ne zavidim anđelima, jer njihov moćni gospodar moj je ljubljeni. I mudrace i brižljivo u srcu prebiriš sve te događaje. Veličina malenosti u djetetu Isusu neizmjerljiva je ljudskome umu. Ljubav koju ljubi čovjeka još je teže dohvatljiva i razumljiva. Tako ljubiti može samo Bogo čovjek, Isus iz Nazareta. Isuse, otvori moje srce da pod prostih pastira i pobožnih kraljeva i svih onih koji su stavili svoje molitve i zahvale u tvoje jasle, mogu u tebi malenome, poniznome, prepoznati svojega Boga, stvoritelja i spasitelja. Pokloniti se tebi ne samo koljenom, već sav svoj život darovati tebi, vršeći poslanje koje si mi povjerio. Proslavi se Isuse. Proslavi se Isuse. Proslavi se s majkom svojom, proslavi. I riječ je tijelom postala. I prebivala među nama. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božija, moli za nas grešnike i sada i na času smrti naše. Amen. Obrezanje. Kako drugi obredi, tako i obrezanje nalazi u Isusu svoje savršenstvo. Božji savez s Abrahamom, čeka je obrezanje bio znak, a u Isusu postiže svoj puni učinak i svoje savršeno ostvarenje, budući da Isus bijaše da svih starodrevnih obećanja. Isuse, često vjerski obredi meni su nerazumljivi, smetaju me i više pute tjeraju iz crkve. U isto vrijeme me privlači me obredi koji tebe ne slave i koji pogrđuju tvoje sveto ime. Isuse, pomozi mi shvatiti i prihvatiti sve ono što me vodi k tebi, da ti i ja spremno mogu reći svoj da. Ali u tome pomoći i tolikima, koji u mome gradu vrlo malo ili ništa ne znaju o tebi. Prosvijetli ih i privuci k sebi, proslavi se Isuse. Proslavi se Isuse. Proslavi se s majkom svojom, proslavi. I riječ je tijelom postala. I prebivala među nama. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Poklon triju kraljeva. Isuse, kraljevi tebe traže.
kreću na put u neizvjesnost i nepoznato, ali žele te naći i tebi se pokloniti. Priznati te svojim Bogom. Isuse, jesi li ti moj Bog? Često, Isuse, tražim sigurnost izvan tebe. Sve želim znati i sve osigurano imati. Ne želim ići u rizike, ali ni u avanturu s tobom. Sigurno je sigurno. A što je zapravo sigurno? Preko noći veliki postaju mali, bogati siromašni, beskućnici, prosjaci. Sigurni, vrlo nesigurni. Današnja nam situacija u svijetu vrlo zorno o tome govori. Jedina je prava sigurnost u tebi, Isuse, Bože moj. Isuse, daj mi da to shvatim ja, ali i toliki za koje ti još nisi Bog, jer te tražim na krivim mjestima, u raznim sektama, magiji, alkoholu i slično. Zato nas ti privuci i k sebi dovedi da te slavimo i za sve ti zahvaljujemo. Proslavi se, Isuse. Proslavi se, Isuse. Proslavi se s majkom svojom, proslavi. I riječ je tijelom postala. I prebivala među nama. Zdravo, Mario, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Prikazanje u hramu. Volim te, Mario, dok si s drugim ženama, što prema svetom hramu upraviše hod. Volim te dok spasitelja naši duša prikazuješ ocu, dok ga sretni starac Šimun grli u naručju. Najprije s osmijehu slušam njegovu pjesmu, sad otpuštaš slugu svoga gospodaru po riječi svojoj u miru, da vidješe oči moje spasenje tvoje. Ali mi ubrzo njegove riječi izazivljuju suze. Proročkim okom on motri budućnost i mač boli, Mario, Šimun ti pretkazuje. Proročica Ana razglašuje o djetetu, obećano Mesiji. Isuse, prikazati se ocu znači prihvatiti i život, i smrt, i radost, i žalost, i zdravlje, i bolest. Potrebna nam je velika vjera i vjera tvoje majke, starca Šimuna i proročice Ane. Jer sve, Isuse, što je od tebe dolazi, za naše je dobro, makar nam je nekada neprepoznatljivo, bol, patnja, smrt. Ali ti si kroz sve to prošao i izašao kao pobjednik. I upravo kroz to se očitovala tvoja ljubav prema nama, jer si sebe na križu prikazao ocu za nas. To je vrhunac tvoje ljubavi. Zato, Isuse, neka ljubav, a ne računica, prevlada u našem životu. Proslavi se, Isuse. Proslavi se, Isuse. Proslavi se s majkom svojom, proslavi. I riječ je tijelom postala. I prebivala među nama. Zdravo, Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Bijeg u Egipat. Mario, kraljice mučenika, sve do večeri tvojega života mač boli probadao je tvoje srce. S malenim Isusom moraš napustiti domovinsko tlo, da izbjegneš bijesu častog plipnog kralja. Isus pod tvojim plaštem mirno sniva, a Josip se sprema za put. Tako se na dijelu očituju tvoju poslušnost i pouzdanje, jer ideš u Egipat bez razmišljanja i odgađanja. Isuse, trebao si imati mirno djetinjstvo, ali već kao dijete
morao si bježati pred svojim neprijateljem. Kada smo u društvu Marije i Josipa, koji spremno slušaju i vrše volju nebeskoga Oca, i tuđina postaje moja zemlja, jer neprijatelj nema vlasti nad nama. Važno je prepoznati neprijatelja, grijeh, i bježati pred njim, kloniti ga se, a spremno prihvaćati i vršiti volju Očevu. Proslavi se, Isuse. Proslavi se, Isuse. Proslavi se s majkom svojom, proslavi. I riječ je tijelom postala. I prebivala među nama. Zdravo, Mario, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Boravak u Egiptu. Boravak u Egiptu, Mario, za tebe nije bio lagan. Tuđina, siromaštvo, strani običaji. Ali tvoje srce je sretno. Ta nije li Isus najljepša tvoja domovina, tvoje bogatstvo i sve što tvoje srce ispunja? Tko ima Isusa, ništa mu ne nedostaje, a tko Isusa nema, uistinu je u tuđini, u progonstvu, u najvećem siromaštvu. Tko ima Isusa, ima nebo. Ti, Mario, posjeduješ nebo. Isuse, daj da svima nama put, život i domovina budeš ti. Molimo te, proslavi se, Isuse. Proslavi se, Isuse. Proslavi se s majkom svojom, proslavi. I riječ je tijelom postala. I prebivala među nama. Zdravo, Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Povratak u Nazaret. Kada ispune sve što je po zakonu Gospodnjemu trebalo učiniti, vrate se u Galileju, u svoj grad Nazaret. Dijete je raslo i jačalo, napunjajući se mudrošću. I milost je Božja počivala na njemu. Isuse, ti si sa svojim roditeljima ispunio svoju zadaću. I vrativši se u svoj grad, nastavio si živjeti u poslušnosti, napredujući u mudrosti, dobi i milosti. Pomozi i nama da ne gledamo gdje živimo, što radimo, već da mudro živimo kako bi tvoja milost ispunjala naš život. Da slavimo tebe i tako vršimo volju tvojega nebeskoga Oca. Proslavi se, Isuse. Proslavi se, Isuse. Proslavi se s majkom svojom, proslavi. I riječ je tijelom postala. I prebivala među nama. Zdravo, Mario, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Život Isusovu Nazaretu. Evanđelje nas uči da Isus, rastući u mudrosti, Mariji i Josipu ostaje podložan i poslušan. Srce mi otkriva kako je Isus uvijek spreman s puno nježnosti poslušati svoje drage roditelje. Isus već kao dijete želi i vrši volju Očevu. Isuse, tvoj glavni zadatak bio vršiti volju Očevu i mi kao tvoji nasljedovatelji imamo istu zadaću. Udijeli nam potrebnu spoznaju i milost da u svakodnevnom životu prepoznamo, a nada sve vršimo tvoju svetu volju. Proslavi se, Isuse. Proslavi se, Isuse. Proslavi se s majkom svojom, proslavi. I riječ je tijelom postala. I prebivala među nama. Zdravo, Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoj, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen.
Isus u hramu među učiteljima i pismoznancima. Mario, nakon duga traženja, napokon se ugledala svojega ljubljenog sina Isusa među učiteljima i pismoznancima. Ljubav te je vodila po svojem dragom i mudrom djetetu, koji mudrošću očarava i zadivljuje učitelje, veliš, sine moj, zašto si nam to učinio? Gle, otac tvoj i ja, žalosni smo te tražili. A dječak, Bog odgovara majci, zašto ste me tražili? Zar ne znate da mi je biti u kući moga nebeskog oca? Koje li tajne? Kakav mudar upit postavlja Isus svojoj majci. On zna gdje mu je biti, u kući svojega nebeskoga oca. Isuse, ti nam daješ jak i vrlo jasan primjer. Ti si tamo gdje trebaš biti. Znam li ja gdje trebam biti? Gdje su naša djeca i mladi? U kući svojega nebeskog oca ili pred televizorom, u kafiću, klubovima i drugdje? Gdje ja najčešće boravim i koliko se često sastajem s nebeskim ocem? Poput Isusa, rado odlazimo u kuću nebeskoga oca, da ga slavimo i da zavrijedimo čuti glas: dođite blagoslovljeni oca mojega. Proslavi se Isuse, proslavi se Isuse. Proslavi se s majkom svojom, proslavim. I riječ je tijelom postala i prebivala među nama. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božija, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Božansko dijete Isuse, znam da me voliš i da me nećeš nikada napustiti. Zahvaljujem ti za tvoje prisutnosti u mojem životu. Čudotvorno dijete, vjerujem u tebe, u tvoje obećanje mira, blagoslova i slobode od svih nevolja. U tvoje ruke stavljam sve svoje brige i potrebe. Gospodine Isuse, pouzdajem se u tvoje neizmjerno milosrđe i ljubav. Želim te slaviti i častiti i sada i u vijeke vjekova. Amen. Amen. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, čuj nas. Kriste, čuj nas. Kriste, usliši nas. Kriste, usliši nas. Oče nebeski Bože, smiluj nam se. Sine otkupitelju svijeta Bože, smiluj nam se. Duše sveti Bože, smiluj nam se. Sveto trojstvo, jedan Bože, smiluj nam se. Dijeteš se Isuse, pravi Bože, smiluj nam se. Dijeteš se Isuse, sine Oca vječnoga, smiluj nam se. Dijeteš se Isuse, riječi tijelom postala, smiluj nam se. Dijeteš se Isuse, Oče vječnosti, smiluj nam se. Dijeteš se Isuse, željo naroda, smiluj nam se. Dijeteš se Isuse, očekivanje pravednika, smiluj nam se. Dijeteš se Isuse, ljubimče svih svetih duša, smiluj nam se. Dijeteš se Isuse, začeto po Duhu Svetom, smiluj nam se. Dijeteš se Isuse, koje se nisi ustručavalo krila djevičina, smiluj nam se. Dijeteš se Isuse, koji si uzela obliče sluge, smiluj nam se. Dijetešce Isuse, koji si pohodilo Elizabetu u krilu svoje djevičanske majke, smiluj nam se. Dijetešce Isuse, željom od Marije i Josipa iščekivano, smiluj nam se. Dijetešce Isuse, od djevice u Betlehemu rođeno, smiluj nam se. Dijetešce Isuse, u pelene povijeno i u jasle položeno,
smiluj nam se. Dijateš se Isuse, koga su anđeli navijestili i pastiri pohodili. Smiluj nam se. Dijateš se Isuse, kod obrezanja ranjeno. Smiluj nam se. Dijateš se Isuse, kojemu je bilo nadjenuto preslavno ime Isus. Smiluj nam se. Dijateš se Isuse, kojemu su se poklonili mudraci. Smiluj nam se. Dijateš se Isuse, koje je djevica Marija u hramu prikazala. Smiluj nam se. Dijateš se Isuse, koje je Herod progonio. Smiluj nam se. Dijateš se Isuse, koje je sveti Josip s majkom poveo u Egipat. Smiluj nam se. Dijateš se Isuse, učitelju poniznosti i poslušnosti. Smiluj nam se. Jaganče Boži, koji oduzimaš grijehe svijeta. Oprosti nam, Gospodine. Jaganče Boži, koji oduzimaš grijehe svijeta. Usliši nas, Gospodine. Jaganče Boži, koji oduzimaš grijehe svijeta. Smiluj nam se. Pomolimo se. Bože, Tvoj se jedinorođenac pojavio u našem ljudskom tijelu, te smo upoznali da nam je izvana sličan. Daj, molimo Te, da nas On iznutra u duhu obnovi. Po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Krunicu djetetu Isusu završit ćemo pjesmu služavke malog Isusa, Maleni Isuse. Radujmo se svi i nama dolazi.